Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite još jedno izdanje emisije Poteštat. Večeras govorimo o obrazovanju, o dostojanstvu učitelja, njihovim plaćama, ali o tome hoće li i koliko ova situacija utjecati na predstojeće predsjedničke izbore. Sa mnom u društvu su Ana Hinić iz Sindikata hrvatskih učitelja. Dobra večer i dobro mi došli. Zatim profesor dr. Željko Garača sa Ekonomskog fakulteta u Splitu. Dobra večer i vama. Dobra večer. Zatim Jadranka Šošić, ravnateljica osnovne škole Bijače. Dobar vam večer. I izvanredna profesorica Marija Boban sa Pravnog fakulteta u Splitu. Dobar vam večer. Dobar večer. Za sam početak, gospođo Hinić, preko mjesec dana diljem Hrvatske traje štrajk u osnovnim i srednjim školama. Ni sutra neće biti nastave u većini škola. Mnogi će se sutra zaputiti put Trga bana Josipa Jelačića na veliki prosvjed pod nazivom Hrvatska mora bolje. Što vi očekujete od sutrašnjeg prosvjeda? Pa, očekujem da ne samo oni koji su zaposleni u osnovnim i srednjim školama, nego i građani pokažu što misle o ovome što se događa proteklih mjeseci i po dana, odnosno da pokažu da nisu zadovoljni sa ovakvim ponašanjem vlade. Nažalost, u proteklih mjeseci i po dana, ali zapravo i dulje, tijekom dvije godine od kad traje ova cijela priča, pokazalo se da ne postoji u ovoj zemlji dijalog, da ne postoji razumijevanje, međusobno uvažavanje i da se 68 tisuća ljudi koji rade u sustavu odgoja i obrazovanja ne doživljavaju kao partneri, nego ih se prikazuje od strane onih koji upravljaju državom kao nekakav teret. Gospođo Hinić, ima li možda straha da će sutra iz ovog jednog prosvjeda nastati možda nekakav opći nered, jedan masovni prosvjed s obzirom na to koliko sindikata podržava u Hrvatskoj prosvjetare? Ja ne bih rekla da je to uopće nered. Znači, to je jedan prosvjed i štrajk je jedna prilika da ljudi na način koji je propisan zakonima u ovoj zemlji pokažu svoje nezadovoljstvo. Znači, ja ne očekujem nerede i svugdje gdje smo dolazili s učiteljima i kad smo imali isto tako veliki prosvjed u Zagrebu prije 3 godine, nije bilo nikakvih nereda, znači sve je proteklo u redu. Ljudi dolaze sa djecom, znači nema potrebe da se stvaraju neke tenzije. Što će se dalje događati, ja to ne znam jer to ovisi o postupcima vlade. Koliko se ljudi očekuje sutra? Jako puno, iako mi imamo, znači prikupljamo naše ljude i naši autobusi idu konkretno samo iz Splita ide 6 autobusa, s Brača idu 3 kombija, iz Supetra su nam svoje usluge pružili i dobrovoljno vatrogasno društvo Supetar i zahvaljujem im se ovdje na tome. Idu autobusi iz Makarske, znači jako puno ljudi, ali zvali su me i roditelji i naše zaposlenike su zvali roditelji koji im daju potporu i idu u Zagreb, odnosno već su otišli s djecom. Što se sutra očekuje? Kakav je zapravo plan i program tog prosvjeda? Ujutro se okupljamo ispred Hrvatskog narodnog kazališta i od tada idemo povorkom do Trga bana Jelačića, gdje će u 12:05, jer je prošlo onih 5 minuta prije, smo imali prosvjede koji su započinjali u 5 minuta do 12, jer smo stalno govorili, evo, sad je skoro 12 sati, a nije se ništa dogodilo, a sad govorimo da je prošlo već tih 5 minuta i u 12:05 sati započinje program Hrvatska mora bolje ovaj put. Čini nam se da je već nekako dogovor koliko toliko moguće postići s obzirom i na izjave koje su se događale proteklih dana. Možemo li očekivati da će nastava doista krenuti sljedeći tjedan? Kad smo imali prošli prosvjed 6.11. također je bio ovakav jedan spin, ja bih to tako rekla, a to je da je dogovor pred vratima i onda se ništa nije dogodilo. To se događa i sada. To što se održao jedan razgovor u petak, to ne znači da smo na pragu dogovora. Mi svi jedva čekamo da se taj dogovor i dogodi. Znači, da se svi zaposleni vrate učenicima i da nam se učenici vrate u škole. Što će biti dalje, mi to ne znamo. Konkretnog prijedloga nema. Što će dalje biti, o tome ćemo razgovarati tijekom emisije, pokušati doći do nekog rješenja, ali sve će nam biti jasnije nakon sutrašnjeg dana. S nama je sveučilišna profesorica Marija Boban. Prije nekoliko dana bivši voditelj silovite kurikularne reforme obrazovanja Boris Jokić s Instituta za društvena istraživanja u Zagrebu kazao je da se političari maćehinski
bliske odnose, ne samo prema obrazovanju, nego i prema znanosti i kulturi. Kakav je vaš dojam? Ovako, temeljem 19 godina staža na fakultetu, prošli smo niz štrajkova. Vlade su se mijenjale i naravno štrajk je demokratsko pravo izražavanja nezadovoljstva. U potpunosti se slažem sa gospođom koja je to ujedno istaknula. Također ne očekujem nikakve nerede, već prosvjed u smislu izražavanja nezadovoljstva. Ali može nadalje li se to nezadovoljstvo okrenuti prema nezadovoljstvo prema vladi općenito, ne samo nezadovoljstvo prosvjetara? U svakom slučaju, takva situacija ne bi bila povoljna ni za jednu ni za drugu stranu, budući da rješenje ovakvoj situaciji je strategija suradnje. U kom smislu? Pregovora, razgovora, dijaloga. Kad govorimo o maćehinskom odnosu, vjerujem da nitko od mojih kolega nikad neće biti u potpunosti zadovoljan, budući da mi uvijek tražimo više novca u znanosti, pogotovo za projekte, za međunarodnu suradnju, za ulaganja i ono što je nama ključno, koeficijente za nova radna mjesta, za znanstvene novake i asistente. Vjerujem da uvijek možemo bolje. Tako da evo, to je jedan jako dobar naziv, ali sa druge strane ja sam i roditelj, ne samo sveučilišna profesorica, nego i roditelj. Situacija u kojoj djeca nisu u školama, nije stanje u kakvoj možemo funkcionirati kao država. Tako da evo, nakon jučerašnjeg dana ja se nadam da se ne radi o spinu, nego da uistinu imamo jedan paket, jedno rješenje i da će se iznaći dijalog i naravno konkretni plan i strategija kako to riješiti. Mnogi kažu, dakle, rješenja ima, samo pitanje je tko će s njima biti zadovoljan. Profesore Garača, ima li novca u proračunu? To je ono nekako najvažnije ovih dana. Pa često se upravo pitanje proračuna stavlja u prvi plan kao da je to najveći problem. Ja bih se otišao u drugu krajnost pa bih rekao da u ovoj današnjoj situaciji, nakon što je problem eskalirao do ovih razina, proračun najmanji problem. Što mislite, što je najveći problem? Pa zapravo problem je situacija koja je stvorena, koja ne odgovara nikome. Tko je za nju kriv? Ministrica, sindikati, premijer osobno? Pa mislim da je najveći krime na premijeru, koji mislim da nije dovoljno ozbiljno, racionalno ili mudro shvatio ovu situaciju i nije djelovao na vrijeme, jer je mogao to riješiti vrlo elegantno, još uvijek može. Zašto on to ne čini, meni je stvarno teško govoriti, jer kažem, s aspekta proračuna ovo je, da kažem, sitnica. Govori se da ukupni zahtjevi sindikata koji egzistiraju od početka teže negdje oko 400 milijuna kuna prema proračunu. Dobro, odakle bi se ti novci mogli pronaći? Treba li se nekom oduzeti da bi se dalo 400 milijuna prosvjetarima? Dva su aspekta na koja treba skrenuti pozornost. Prije svega, efektivno se ne radi o 400 milijuna, nego se radi o znatno manjem iznosu. Moja procjena je da to negdje stotinjak i nešto milijuna kuna koji nedostaje u proračunu za ovu namjenu, a razlog je što dobar dio tog povećanja koji bi otišao prema prosvjetarima u smislu rashoda proračuna bi istovremeno generirao i značajne prihode proračuna, ne samo centralne države, nego ukupne države, opće države, i u tome je taj iznos mnogo manji. Druga stvar je što je vlada krenula u priči oko proračuna sa time da će raspolagati sa nekih 5-6 milijardi više proračunskih prihoda i da ih treba raspodijeliti, i u tome mi je stvarno nije jasno zašto se nije našlo novca i za ovaj vid zahtjeva profesionara u smislu izmjene koeficijena. Evo, možda da pojasnite našim gledateljima što se zapravo dogodilo. Zašto premijer nudi podizanje osnovice, a ne podizanje koeficijenta, što su zapravo sindikati tražili? Zašto je lakše dignuti osnovicu nego koeficijente? Pa ne radi se da je lakše, zapravo bilo je najlakše netalasaj u smislu da se eventualno ne bi izazvala neka lančana reakcija, da bi još neki drugi sindikati po istom principu počeli tražiti povećanje svojih koeficijenata. Jer ta priča o koeficijentima traje jako dugo i nikada se ozbiljno nije ušlo u priču o koeficijentima, nego bi se povremeno, kada bi nešto postalo akutno, interveniralo intervencijama, dodacima, čak izmjenom koeficijenata, jer to je vrlo jednostavna procedura, svodi se na nadležno ministarstvo i na vladu. Zašto ovdje to nije napravljeno, ne znam. Možda je kriva procjena premijera da će podizanjem
osnovice za sve zaposlenike u javnom sektoru zadovoljiti prosvjetare. Moja prva opaska je bila da je premijer podcijenio prosvjetare i da je njima vjerodostojnost važna kao što je važna i njemu. Kažem, s aspekta proračuna, on je mirne duše to mogao. Vidjet ćemo hoće li tako i postupiti. Gospođo Šošić, učitelji su i prije štrajkali. Vi ste ravnateljica 28 godina, pamtite i prosvjede i štrajkove, ali nikada ovako dugo i u ovolikom broju. Pa ovo je, meni se čini, najduži štrajk. Bilo je i 94. godine, 98. dva tjedna je štrajk trajao i završio je skraćenjem nasilnim nastavne godine. Prethodni je završio je radnom obvezom. Mislim da to nisu rješenja i svakako ne bih željela da u tom smjeru ide i ovaj štrajk. S jedne strane imate učitelje koji ostale zaposlenike koji su u štrajku i imaju legitimno pravo na štrajk. S druge strane imate one koji žele raditi, morate njima omogućiti da rade. Ja se toplo nadam da će ovi pregovori koji su u petak počeli, da će polučiti željene rezultate, da će se ispuniti zahtjevi sindikata i da će se djeca vratiti u škole. Gdje i pripada. Tako je. Ministrica je sama prije nekoliko dana kazala najugroženiji su trenutno i maturanti, ali i osmaši. Jesu li osmaši u vašoj školi ugroženi, odnosno je li ugrožena cijela nastavna godina? Pa jedan dio učitelja radi, jedan ne radi, tako da mi organiziramo nastavu maksimalno onoliko koliko možemo, ali svakako da to nije jedna prirodna situacija kad dio radi, dio ne radi. Djeca dolaze u školu redovito, nemaju možda po 5 sati nastavnih, imaju po 3, ali veći dio učitelja ne radi, tako da mislim da to neovisno je li je totalni štrajk ili je djelomični, mislim da to nije rješenje i da ova situacija jednako, čini mi se, izmakla kontroli i da što prije je potrebno postići nekakav konsenzus i na koncu i dogovore kako nadoknaditi tu nastavu, na koji način, u kojem obimu. Sad je već to u takvoj mjeri, već u našoj županiji, mislim, tako je, 10 dana smo izgubili, to je 2 radna tjedna. Gospođa Hinić, bila je zapravo škola koje su već krenule u nadoknadu, rekli su nadoknađivat ćemo subotom, vi ste se kao sindikat javili da nije u redu nadoknađivati dok traje štrajk. Da, jer je to zapravo miješanje u sam taj proces štrajka. Treba se sačekati da on završi pa onda vidjeti što ćemo napraviti. Ja bih rekla da su naši učitelji i nastavnici dovoljno kompetentni da iz kurikuluma po kojemu rade i dalje odrade nastavnu godinu, a o eventualnoj nadoknadi se može pričati kada cijela ova priča zapravo završi. Je li na neki način resorna ministrica također kriva za ovo stanje? Evo, čuli smo malo pre gospodina Garača, on više zapravo krivi samog premijera jer je mogao to vrlo jednostavno i lako riješiti, ali snosi li dio odgovornosti, možete se slobodno uključiti, i sama ministrica koja je na koncu rekla zapravo da ne želi sudjelovati u igrama moći premijera i sindikata. Je li po vama ona treba dati ostavku? Ja mislim da je trebala dati ostavku nakon one izjave, međutim vidimo da se ona vrlo brzo povukla iz te pozicije i pokušala je ponovo biti konstruktivna. Što će to biti u smislu nekih političkih odnosa, ne znam. Samo možda da se malo ispravim, ja nisam rekao da je premijer kriv za ovu situaciju, ja sam rekao da je on mogao vrlo elegantno ispraviti i izbjeći cijelu ovu situaciju. Možda samo da pojasnimo gledateljima koji nemaju osjećaj što to znači 400 miliona kuna. Je li to puno ili malo? Ako se osvrnemo da štrajk traje već nekih 11 i da će zapravo najvjerojatnije trajati bar 14-15 dana kako stvari stoje, a procjena je da je dnevno trošak toga štrajka oko 30 miliona kuna, ispada da smo do sada već napravili štetu od 400 miliona kuna, što je više nego što je bio zahtjev sindikata za cijelu sljedeću godinu. Tako da su stvari, kada bi se stvarno željeli trezveno
pristupiti vrlo brzo. Dobro, ima li novca onda za nadoknade koje bi išle eventualno subotom? Znamo onda kako se plaća rad subotom. To će sada biti pitanje jesu li to stvarno prekovremeni sati koji se moraju posebno platiti, još se moraju platiti. Dio će zasigurno biti prekovremeni sati. E, to je sad pitanje kako će se regulirati. Ja. Gospođo Hinić, kakav je vaš stav o vašoj resornoj ministrici? Ja bih samo se nadovezala na nadoknade, da nadoknade jesu prekovremeni sati i također rad subotom košta državu, tako da je na svemu ovome već izgubljeno jako puno novaca, vremena, živaca i svega, a to što se tek u petak sastalo i to što se tek u petak su prihvaćeni svi argumenti koji su sindikati imali, to je zapravo tužno i ponižavajuće. Pitali ste me o resornoj ministrici. Osjećate li se kao da je zaštitila svoj sektor na neki način? Je li bar krenula, pokušala? Činilo se da je ona na vašoj strani, onda se odjednom povukla. Nažalost, ali stvarno moram reći nažalost, nijedan ministar obrazovanja do sada nije ništa napravio, nije unaprijedio osnovno i srednje školstvo. Ni gospođa Vokić? Mislim, mi smo sada u jednoj situaciji gdje nam je povećan obim posla. Nažalost, stvari koje se propagiraju kao reforma rade se već odavno u školama. Ono što je više, čega ima više, to su administrativni poslovi i učitelji su više opterećeni, ali i svi, ne samo učitelji. Mi ne doživljavamo ovo kao da je ikako u ovom procesu ministrica stala na našu stranu. Ona imala prostor od 2 godine da stane na tu našu stranu, što je dužnost ministra obrazovanja. Vidjet ćemo kako će cijela ta priča oko ministrice se na kraju rasplesti. Gospođo Boban, je li zapravo ovdje reč o političkom obračunu, kako tvrdi sam premijer? Hoće li ovaj štrajk i sutrašnji prosvjed utjecati na predsjedničke izbore? Kome će zapravo najviše štetiti? Hoće li to biti Hrvatskoj demokratskoj zajednici, odnosno njihovoj kandidatkinji? Hoće li to biti možda, vidjeli smo i izjave davao Miroslav Škoro, dakle, on je nekako stao na stranu sindikata, bar mi se tako činilo. Tko će najviše profitirati u svemu tome? I nakon ovog masovnog prosvjeda koji bi se sutra mogao dogoditi, što sindikati mogu tražiti? Imaju li oni onda još veću snagu nakon sutrašnjeg dana? Prema onome što sam pratila, sindikati su zamolili upravo predsjedničke kandidate da se ne uključuju u tamo takvu jednu nešto reći i da na ne budu dio te kampanje. To je bila želja sindikata, tako da u ovom trenutku bilo tko, niko se uključuje, a smatra se nepozvanim od strane sindikata, mislim da može samo sebi naštetiti. Međutim, ako se smije nadovezati na situaciju ministrice, njena izjava kao dijela vlade automatski ne želim ulaziti, ne želite se baviti onim zašto ste preuzeli odgovornost, u pravilu je po meni značilo, ja sam to tako shvatila, kao da je već bila podnijela ostavku. Jer odgovornost, kada ste na čelu jednog sektora, vi ste dio vlade, bez obzira što, evo to ste sami rekli, to su političke igre koje su pokušane u tom odnosu snaga možda polučiti nešto sasvim drugo, jer u tom trenutku s tom porukom ona nije poručila sindikatima, nego je u pravilu dala političku poruku unutar vlade. U tom trenutku ona trebala imati rješenje ili pozivati na dijalog, a ne pozivati na način da otvara nova pitanja i nekakve nove probleme. Što se tiče prosvjeda sutra, ponovit ću samo ono što sam rekla, to je mirni prosvjed. Ja se nadam da će tako izgledati. Mi smo na sveučilištu solidarni sa kolegama i uistinu rektor Ljutić je pozvao i sveučilišnu knjižnicu zapravo da studenti ne smiju ostati van sveučilišne knjižnice, odnosno da standard mora biti na razini. Tako da ovo sutra, nadajmo se, uistinu će biti jedan dio rješenja. Evo, nadajmo se da je u petak uistinu došlo do razgovora, da utorak će osvanuti na način ne da ćemo imati igre moći, nego rješenje i djecu u školu. Gospodin Garača, samo kratko, treba li se vlada sada u ovom trenutku bojati i svih ostalih lančanih reakcija? Tko još može tražiti povećanje? Vidjeli smo, zdravstveni radnici su donekle dobili svoju zadovoljštinu. Vidjeli smo... Nisu. Donekle, otprilike. Donekle. Što se tiče ostalih, vidjeli smo u kom smjeru to ide. 2+2+2 i tako dalje. Malo veće božićnice. Prije 2 dana su se ponovo aktivirali sindikati liječnika medicinskog osoblja
koji traže da se taj cijeli proces koji je započet prije par mjeseci nastavi. Znači, sa ovim povećanjem od 2 plus 2 plus 2 priča nije završena. Ako se mogu čas vratiti još jedan put na perspektivu što treba očekivati po rješenju ovoga pitanja, ja se bojim da svako rješenje sa kojim sindikati neće biti u potpunosti zadovoljni će donijeti puno više štete nego što je eventualno to u smislu povećanja proračunskih rashoda, ali ja kažem, to uopće nije problem. Jer ja se bojim situacije kada se 60-70 tisuća zaposlenika eventualno vrati u učionice nezadovoljno. O tome trenutno nitko ne govori. Mene u toj toga opciji. Najviše strah i zato bih želio da se ova situacija što prije završi na zadovoljstvo sindikata prije svega. Niko od nas ostalih neće zbog toga imati nikakvih problema, a pokušat ćemo vratiti sustav obrazovanja u neke normalne vode. Naša ekipa proteklih je dana posjetila nekoliko škola i provjerila tko sve štrajka. Poslušamo i što na ovu temu kažu sami građani Splita. Gospodine Bučeviću, za početak, je li osnovna škola Bol u štrajku i ako je, zašto se pridružila? Pa po broju djelatnika koji ne održavaju danas nastavu, možemo reći da je škola Bol u štrajku, s obzirom da dva djelatnika razredne nastave rade. Prema tome, škola Bol je po tome u štrajku. Zašto smatrate dakle, da je u ovoliko velikom postotku su dakle, prosvjetari odbili vladin prijedlog? Pa to bi trebalo zapravo pitati njih. Mislim, koliko se vidi uvjet koji je ovdje postavljen u štrajku je izjednačavanje sa plaća prosvjetnih djelatnika sa prosjekom plaća u javnim službama. Vlada to je došla do tih cifri podizanjem kompletno javnim službama sadašnje plaće i zapravo se podigle plaće za tih 6%, međutim taj jedan od uvjeta koji je bio izjednačavanje podizanjem kompletno piramide plaća, prosvjetari su opet ostali među najnižima u javnim službama. Što mislite, kada bi mogao biti kraj i koji bi mogao biti završetak ove priče? Pa ja to ne mogu procijeniti kad će biti kraj, a ja bih volio da bude sutra kraj. A završetak priče mora će biti u nekom međusobnom dogovoru. Iako najavljen kao generalni štrajk, u suštini se svodi na odluku koju svaki nastavnik donosi. No to nije uzrokovalo podjele među strukom, te je dapače ojačalo koheziju štrajkaša. Pa gledajte ovako, od početka štrajka nama otprilike jedno polovina ljudi je radi, polovina je u štrajku. Da li će to značiti produljenje školske godine? Za sada još to ne bi trebalo značiti produljenje školske godine, dakle onda nadoknade ne bi radili subotom, nego sada kako stoje stvari, skratili bi zimske, odnosno proljetne praznike na način, ali ako bi se štrajk nastavio, onda ćemo morati poduzeti neke druge mjere, dakle onda možda dođe i opcija produljenja nastavne godine. I dok mislite da će štrajk trajati? Pa pazite, to je teško reći, ja se nadam da će jedna i druga strana biti dovoljno razumna. Najava generalnog štrajka do ispunjenja konačnih zahtjeva sindikata prosvjetara zabrinula je većinu građana jer izravno pogađa sve dijelove društva, od nastavnika preko roditelja, djece i vlasti. Zato nas je na ovu temu zanimao glas naroda. Pa da vam pravo kažem, uvijek smo bili mi oštećeni kao učitelji, ja sam davno već završila, tako je bilo i zdravstvo, pa ja u ovome ne vidim ništa, jer moja čer isto je završila i ima isto 6000, sumnjam da je i ona oštećena. Prema tome, nisam za to da, ne da se štreka, nego mislim ovako predugo traje ovo. Trebalo bi digni plaću, ali ovo je previše za dicu. Ko će dici poslije, kad dođe lito i ovo, ko će im oni nadoknati to? Ja njih odobravam, sve ok, ali djeca ispaštaju me, evo moj unuk, evo ga, vidite ga, dođite ga.
moj unuk, on mi ispašta, to je meni krivo. Nikad. Ne bi išli u subotan u školu, ni nadoknađivali i sve. Kada i kako će štrajk završiti, trenutno niko ne zna. U situaciju u kojoj nijedna strana ne popušta u svojim zahtjevima, najveće žrtve su oni koji su najugroženiji, a to su djeca. Stoga postizanje društvenog konsenzusa mora biti prioritet svakoj vladi, jer obrazovanje je ključ uspješnog i modernog društva budućnosti. Gospođo Hinić, ima li potrebe doista kratiti i hoće li biti potrebe kratiti zimske ili proljetne praznike? To su sad sve spekulacije koje slušamo od kad je počeo štrajk, jer mi ne znamo šta će biti s time. Ne znamo. Mislim, ovo je što napraviti sad u ovoj situaciji, za ovu situaciju nisu odgovorni učitelji i ostali zaposlenici u školama. Odgovorna je Vlada Republike Hrvatske. Ja ne razumijem ta priča o nadoknadi, što se s njom želi, što je cilj te priče, jer ne znamo što će s tim biti. Mi se jedva čekamo svi vratiti učenicima, isto kao učenici svojim učiteljima. Ali vratiti se pognute glave s tim da nas neko ponižava ovoliko, pitam se koja je onda to poruka ovim učenicima. Gospođo Šošić, kad je nestalo to dostojanstvo učitelja? Što se zapravo dogodilo? Što se dogodilo kroz Školu za život? Evo, vi ste i ravnateljica osnovne škole Bijanši. Koliko se poveća obim posla učiteljima? Obim posla se stalno povećava, ne samo učiteljima, nego i u administrativnim službama. I latentno nekakvo nezadovoljstvo već odavno tinja kad sve to što se radi treba pretočiti u papire. Učitelji, mislim, najprije trebaju biti kreativci. Na koji način riješiti? Naravno da uvijek to što se radi mora biti zapisano, mora biti planirano, ali u ovom vremenu ovih tehnologija mislim da treba smisliti jedan način gdje će to biti efikasnije na zadovoljstvo svih i učitelja i ravnatelja i svih onih koji čine škole, svih ljudi koji čine škole. Tako da što se tiče općenito stanja u školama i ovih reformi, ljudi jednostavno, čini mi se, sa skepsom prilaze svemu, ali u konačnici, evo i ova Škola za život koja je na neki način dočekana na nož, znamo da je i pokušaj reforme bio i prije i uvijek se govori o nekakvoj reformi, čini mi se da, evo kad su učitelji već počeli se navikavati, počeo je štrajk. Tako da mislim da je ta bitna kočnica kad je nastava zaustavljena, jer nije rješenje da se radi djelomično, da jedni rade i jedni ne rade. Ja bih rekla da je to imitacija nastave. Uh-huh. A što se tiče ovoga što je gospođa Hinić rekla i nadoknade i tako, ja sam razmišljala o tome jer nekako uvijek mislim da cijelu priču treba zaokružiti, da je nama propisano kalendarom rada 175 nastavnih dana, naravno uz uvjet da je nastavni plan i program realiziran. Kako je ovo proces koji već dugo traje, ja mislim da ne možemo mi po školama samostalno o tome odlučivati, da će to uistinu trebati odlučiti na višim instancama kako, na koji način i u kojem obimu nadoknaditi ono što je propušteno. Mi smo prije nekih 20 dana dobili naputak od naše ministarstva u kojem su dane upute za nadoknadu. Vjerojatno se u tom momentu mislilo da se štrajku vidi kraj. Tako da, evo, i pokušaj i nas u školama i ravnatelja da razmišljamo o nekom vidu nadoknade nije baš naišao na nekakvo odobravanje, pa sam ja rekla, ajde, vidjet ćemo kad završi štrajk, onda ćemo razgovarati da vidimo na koji način to realizirati. Svakako i naš osnivač je u tom smislu proslijedio naputak ministrice i dao nekakve preporuke, ali budući da je ovo jedno generalno pitanje, mislim da trebamo zaista sačekati sad završetak štrajka i onda donijeti razumne odluke koje nas ne bi razdvajale, jer mi svi zajedno moramo živjeti, raditi, provoditi reforme, vratiti djecu u školu, roditelji su već nezadovoljni i nije rješenje ni da djeca stoje kući. Zato se ja toplo nadam da će se ovaj sporazum između vlade i sindikata što prije sklopiti i da
sretno privedemo kraju. Polugodište kraju. Gospođo Hinić, je li vas strah možda da ćete putem izgubiti podršku roditelja? Ipak je sad prošlo već poprilično dana, ukoliko se štrajk nastavi. Mi nismo mogli naslutiti što će se dogoditi, niti da će priča ići u ovome smjeru. I svi smo očekivali rješenje da bude već davno, davno, davno. Njega nema, još ga uvijek nema. Sva odgovornost svega ovoga što se događa je na vladi i mi očekujemo da vlada reagira. Prvi put su poslušali naše zahtjeve razumno i cijelu argumentaciju u petak. Mislim, sve ovisi o njima sada. Gospodine Garača, što je sa privatnim sektorom? Njega u cijeloj ovoj priči zaboravljamo. Kolika je njegova zapravo snaga i hoće li nakon svih ovih sindikata, štrajkova, prosvjeda oni reagirati? Već su, čini mi se, najavili nekakve svoje prosvjedne akcije početkom prosinca. Pa to mi je teško zamisliti da poslodavci štrajkaju. Pročitao sam ja te najave, ali ne razumijem što bi to značilo, osim jedne manifestacije da će oni na dva dana prestati uplaćivati državi njene prinadležnosti. Što bi se dogodilo da se to ostvari? To što ne plate ta dva dana, platit će treći dan i država to zapravo neće. Ali se šalje jedna poruka gdje se i privatni sektor, posebice poduzetnici, brinu za svoj status. Premda su i oni na neki način nešto dobili u ovom zadnjem proračunu u smislu nekog relativno malog poreznog rasterećenja i trebalo bi ići na ozbiljnija porezna rasterećenja, što bi se onda vjerovatno prelilo i kroz neke veće plaće u privatnom sektoru, onda bi bilo više novaca i u proračunu. Tako da je to jedna kompleksna priča i ako imate promatranje samo jednog sektora, nećete doći do pravih zaključaka. Morate promatrati cjelinu i međuovisnost među svim djelatnostima u zemlji. Gospođo Boban, ima li itko u Hrvatskoj po vama viziju obrazovanja? Mi smo konstantno u reformama, ali nikako da dođemo do one prave koja će se pokazati doista kao prava reforma koju ćemo slijediti. Teško mi je komentirati kao sveučilišna profesorica Školu za život, ali evo, sudeći po iskustvima profesora na terenu, izgleda da opet nismo naišli na ono što je obećano ili očekivano. Što se tiče znanosti, tu je situacija znatno bolja. Budući da sve je na fakultetima koji su pravne osobe koje imaju vlastita sredstva, jer Splitsko sveučilište nije išlo u financijsku integraciju, tako da na nama je kao samima da napredujemo. Znači uvijek kao sveučilišni profesor morate zadovoljiti određene uvjete, a zakon se mijenja i svake godine pravilnici su sve kompleksniji, što nas prisiljava na neki način da se dodatno educiramo. Što se tiče odgoja obrazovanja, ja bih istaknula nešto što je po meni značajno, a to je da su to dva različita sektora. Znači, znanost i visoko obrazovanje, odgoj i obrazovanje. Jako teško bih kao netko iz znanosti i visokog obrazovanja mogla razumjeti i identificirati se sa potrebama odgoja i obrazovanja, to otvoreno kažem. Nekoć davno smo imali dva ministarstva i uvijek kada gledate, ministar ili ministrica su netko ko dolazi iz sektora znanosti i visokog obrazovanja. Teško je razumjeti ako niste bili u funkciji nastavnika, profesora, učitelja, razredne nastave ili čak ravnatelja koji su to profesionalno obavljali. Pa evo, imali smo priču i o licencama. Gospođa je već 28 godina ravnateljica. Znači, u svakom slučaju ne zavidim aktualnoj ministrici na ovoj poziciji, jer razumjeti tako nešto kompleksno u dvije godine, ući u učionice, u zapravo zahtjeve i potrebe, nije lako. Ali ja bih voljela istaknuti na stranu sve strategije, na stranu sve ono što je na papiru. Ja bih voljela vidjeti motivirane učitelje. Mislim da je to ključno. Izvedbeni planovi i programi. I znanje koje stoji iza ocjena. Tako je, jer tako puno je. Se i o tome priča. Jer motivirani učitelji rade na sebi. Motivirani učitelji prenose i odgajaju generacije. Jer ono što mi nemamo na sveučilištu, to je ona funkcija odgoja. Mi imamo punoljetne osobe. Tim više je učiteljima i profesorima u osnovnim i srednjim školama teža uloga. Oni odgajaju našu djecu. Ne bih voljela kao majka dvoje djece, dakle, da kad se vrate učionice da imaju, kako ste rekli, pognutu glavu, već da budu motivirani i da nastave sa svojim poslom. Politika s druge strane treba polučiti rezultat. Znači, razgovor, dijalog, strategija i suradnja, da budemo partneri. Jer s jedne strane imamo našu djecu
I s druge strane imamo potrebe suvremenog tržišta rada. To je ključno. Znači sve naše strategije trebaju ići u pravcu da djeca uče u skladu sa zahtjevima današnjeg vremena. Danas smo informacijskom društvu, okruženi smo informacijskim tehnologijama, znači isto tako zahtjevi obrazovanja se nužno moraju mijenjati. Digitalno društvo ima nove potrebe, ali to ne znači da moramo zapostaviti i hrvatski, i lektiru, i nekakve temeljne načine obrazovanja. Od mene biste prvo očekivali kao doktorica informacijske i komunikacijske znanosti da sam za tablete. Ja bih voljela da se najprije nauči čitati i pisati, a onda da se bavimo tehnologijom. Jer tehnologija donosi određene rizike, a time se niko ne bavi. Znači, nije to tek oruđe. To je jedna puno kompleksnija situacija. Znači, čitati, pisati, izražavati se, rasteretiti učenike. Gospođa Hinić? Ja bih rekla samo ovako jedan primjer koji je za mene osobno stravičan, a tiče se reforme obrazovanja i načina zapošljavanja pravilnika. Zapravo on dočarava jednu sliku ministarstva i našeg sektora kakav je. Mi stalno govorimo o tome kako treba učiti djecu, kako čitati, kako razumijevati, ne učiti na pamet. I s druge strane imamo odnedavno pravilnike o zapošljavanju koji su toliko nakaradni da kad čovjek dođe kada se dođe na testiranje od novog zaposlenika koji je završio bilo što, se traži od njega da na pamet zna sve pravilnike i zakone, što ja vjerujem da ne zna, niti je potrebno da zna iti jedan pravnik, jer se oni, mislim, oni su podložni promjeni i nema ih zapravo, nema smisla to što se radi u školi. To je vjerojatno još jedna stvar koja će se tijekom godina mijenjati. Pa da, ali novost. Sada su svi oni koji se zapošljavaju zapravo žrtve svega toga. Jer i nema, dobro ste rekli, da zapravo nisu samo odgoj i obrazovanje i znanost dva sektora, nego osnovna škola, srednja škola i znanost, zapravo to su tri dijela odgoja, obrazovanja i znanosti za koje, da bi neko upravljao time, treba ih dobro poznavati. Nakratko ćemo se vratiti ponovno u učionice. U osnovnoj školi Petra Kružića Klis nastava se ovih dana odvija normalno, štrajka tek nekoliko učitelja. Kolegica Maja Jukić razgovarala je s ravnateljem i provjerila zašto njihovi učitelji ne sudjeluju u štrajku. Od 869 osnovnih te 440 srednjih škola, koliko ih ima u cijeloj Hrvatskoj, osnovna škola Petra Kružića iz Klisa jedina koja od samih početaka ne sudjeluje u štrajku. No iako formalno nisu u štrajku, podržavaju svoje kolege. Krenulo je što ljudi jednostavno su donijeli odluku da ne žele sudjelovati u ovome štrajku zbog vjerojatno loših iskustava sa organizacijom štrajka u prethodnom periodu. Ne štrajkate, međutim podržavate štrajk. Mislite li da se nešto može promijeniti? Pa mislim da ne, na ovakav način. Ako budemo svi zajedno, znači svi državni javni službenici zajedno, mislim da se onda posebnost prosvjete ne može istaknuti nikakvim ugovorom. Mi smo ipak specifično zanimanje, znači nismo klasično zanimanje gdje jednostavno možemo nakon odrađenog posla otići kući, zaključati kancelariju, jednostavno ovaj posao mi živimo 24 sata. Prema tome, to na neki način jednostavno treba i drugačije vrednovati. Sami ste rekli ovaj posao živite 24 sata, često možemo čuti mišljenja od ljudi, zašto oni štrajkaju, oni imaju cijelo ljeto slobodno, imaju božićne praznike, uskrsne praznike, međutim to baš i nije tako. Pa nije, to očito da ljudi koji ne žele ili zlonamjerni ljudi tvrde tako nešto. To što djeca nisu u školi, znači ništa se ne znači, u školi se odvija i dalje neki novi život, znači mi imamo svoja usavršavanja, imamo neke radnje koje se rade da bi djeca kada dođe u školu našla sve uredno, sve pripremljeno za nastavu. Znači sama priprema nastave i uređenje razreda, sve se odvija u onom periodu kada djeca nisu u školi. Što mislite koliko će ovaj štrajk utjecati na djecu, pogotovo na osmaše i četvrtaše, na njihovo daljnje obrazovanje? Pa što se tiče samog gradiva, mislim da tu neće biti nekih velikih problema. Međutim, ovo opuštanje, djeca malo imaju, malo nemaju, njima je teško kad teško im ući u kolotečinu.
potrebno. I tu će biti malo problema, ali kad se zahukta, mislim da će se to sve skupa nadoknaditi. Hvala vam puno. Ništa. Hvala vama. Gospođo Šošić, ravnatelji su ovih dana pozivali i roditelje i djecu, zapravo roditelje da šalju djecu u školu, djeca da dolaze u školu, bez obzira što neće biti organizirana nastava onako kako smo navikli, bit će organiziran prihvat gdje se ne može nastava odvijati. Međutim, vidjeli smo da velika većina roditelja ipak nije poslala svoju djecu u školu. Budući da mi već otprilike znamo koji učitelji štrajkaju, koji ne štrajkaju, svaki dan na našoj internetskoj stranici je objavljen raspored rada za sljedeći dan, tako da roditelji znaju koji razredi mogu doći, koji ne trebaju i tako, koji su učitelji. Uglavnom, kad je razredna nastava u pitanju, onda nemaju djeca nastave, a u predmetnoj se to uvijek može organizirati s nekoliko sati dnevno. Tako produženi da. Boravak u vašoj školi, kako funkcionira? Svakako, produženi boravak odlično funkcionira i učitelji koji su u produženom boravku ne štrajkaju, tako da su djeca zbrinuta i roditelji mogu mirno otići na posao. Gospodine Garača, premijer je nekoliko puta spominjao da je ova vlada učinila znatno više nego jedna vlada do sada za učitelje, za prosvjetne djelatnike. Slažete li se vi s njim? Pa zapravo možemo reći da je to donekle točno ako gledamo zadnjih par godina od kad smo izašli iz krize, gdje stvarno plaće u javnom sektoru rastu brže nego što raste brutodruštveni proizvod. Međutim, moramo promatrati period od početka krize 2008. do danas i onda taj porast plaća nije tako velik. To što je ova vlada imala sreće da ima mogućnosti dizati plaće, neka je bude kao plus, premda objektivno možemo reći da vlada ničim posebno nije zaslužna za to što je napravila. Naprosto dobila je mogućnost i dobro je što je to napravila, kao što je dobro po mom sudu i ovo povećanje zadnje koje je dala, jer ono nije, kažem, altruizam nekakav. To povećanje plaća u javnom sektoru vladi je naprosto bilo potrebno da osigura dodatni gospodarski rast u narednoj godini. To povećanje plaća će nositi, po mojoj procjeni, nekih 0,4-0,5% BDP-a, a bez toga bi se vlada našla u velikim problemima sa rastom od samo 2%. Zapravo znači da vlada ipak nije bila tako velikodušna kako se možda na prvu činilo? Ne bi to nazvao velikodušnost, ona je bila racionalna. Gospođa Hinić, vi ste htjeli komentirati. Da, htjela sam komentirati da nije bilo rasta plaća, da smo se mi odrekli nečega u vremenu krize i da smo sada tražili da nam se to vrati, ali nam se nije vratilo sve ono što je oduzeto. Znači, da... Učiteljima se čak dio i vratio za razliku od tajnika i računovođa, njima se nije vratio. Znači, tajnici i računovođa, na to upozoravamo već odavno, oni su u izrazito teškome položaju. Učiteljima se nije vratio, znači napravljena jedna raspodjela u vrijeme prošle vlade koja je bila vrlo nekorektna i učitelji su i svi ostali izgubili puno toga. Sav ovaj takozvani rast je zapravo povrat dijela onoga čega smo se dobrovoljno odrekli, čega smo se pristali odreći u vrijeme krize i što nam je obećano da će nam se vratiti, a nije nam se vratilo. I cijela ova priča s koeficijentima zapravo je tužno da se priča o, ne znam, 200-300 kuna, da se priča svodi na to, a da ne pričamo o tome da se izjednačavaju naši koeficijenti. I htjela sam samo reći, malo prije ste govorili o tome ko treba profitirati, ko izgubiti na račun cijele ove priče. Žalosno je da svi ne gledamo zapravo u Hrvatskoj da trebaju profitirati učenici od cijele ove priče. Oni trebaju i moraju biti jedini profiteri u ovoj priči, a sve ostalo je manje važno. Čini mi se da su u ovoj priči oni definitivno zaboravljeni, barem na kratko. Pa s naše strane nisu zaboravljeni, ali vlada Republike Hrvatske ih izgleda zaboravila. Poštovani gledatelji, kratko ćemo predahnuti uz reklamni blok. Ostanite dalje uz emisiju Poteštat.
Restoran Gašpić pruža sve vrste ugostiteljskih usluga, od organizacije krštenja, pričesti, krizme, rođendana i maturalnih večeri. Posebna ponuda restorana je organizacija vjenčanja u sali do 200 osoba. Tu su i u organizaciji raznih seminara i prezentacija, isto tako dolaze i u vaše domove i poslovne prostore, te organiziraju catering i sve druge vrste ugostiteljskih usluga. Dođite u restoran Gašpić i uvjerite se. Ekspert Kralja Zvonimira 103. Najmodernija specijalizirana radnja za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ Ekspert. Izrada ključa prema bravi. Adaptacija brave prema ključu. Prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master. Više brava na isti ključ. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i sl., može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je Jones za amortizaciju venskog stresa, koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Dobrodošli natrag. Sutra se u Zagrebu na Trgu bana Josipa Jelačića održava veliki prosvjed Hrvatska mora bolje, točno u 12 sati i 5 minuta. Možda će neki još večeras se uputiti, dati podršku prosvjetarima, ali naravno i svima ostalima. Čuli smo 54 čak sindikata u Republici Hrvatskoj daju podršku učiteljima i svim ostalim radnicima u školama, dakle za bolje koeficijente, za bolje sutra, zadovoljne učitelje, zadovoljne naravno i učenike. Moramo raditi zapravo na obrazovanju. I sami ste malo prispomenuli, vi ste iz visokog obrazovanja, međutim konstantno se nekako provlači pitanje koliko naša djeca znaju. Jesu li to doista ocjene koje zaslužuju to njihovo znanje? Dakle, kakve sutra ćemo imati fakultetske obrazovne osobe ako te temelje nismo dobro sladili? U pravilu, danas se cijeli izvedbeni plan temelji na takozvanim ishodima učenja. Ono što bih rekla nekome ko se ne bavi visokim obrazovanjem jest da mi očekujemo da dobijemo studente koji samostalno rade i uče. Ne bih se složila da je to tako. Kroz godine ne vidim poboljšanja, nažalost. Imam uvijek 20% studenata koji su motivirani, zainteresirani itd. A još uvijek imamo prvu, drugu godinu. Evo, ja imam takvu situaciju da jesam na prvim godinama studija gdje očekujem da neko ko je gimnazijalac i ko je došao sa izvrsnim ocjenama, tko je položio državnu maturu u krajnjem slučaju i upisao visoko obrazovanje, da samostalno radi i uči, da razlikuje što je dodatna literatura, da razlikuje znanstvene i stručne radove, da je spreman da aktivno i samostalno radi i priprema se. Ono što se događa jest da oni izgube, pa vjerujem, cijeli prvi semestar dok zapravo shvate što su zahtjevi. Ono što bismo mi očekivali jest da što više se kroz taj kurikulum u obrazovanju koji je do 18. godine ih pripremi na samostalno zaključivanje. Ne isključivo učenje na pamet ili isključivo sa činjenicama i sa brojevima, jer ja ih ponekad zapitam stvari koje bi trebali znati i oni zastanu, jer pazite, ono što samo učite da biste reproducirali je zaborav. To jednostavno na kraju, koliko nije logička cjelina, nema smisla. Ali škola za život bi ih trebala naučiti razmišljanju, barem
Tako kažu. Sad vidjet ćemo što će prva generacija zapravo naučiti. Gospođo Šošić, katastrofalne rezultate državne mature smo imali. Što to znači? Kakvi su nam onda ti naši i učitelji koji ih pripremaju na sve to, ali i učenici? Kako je njihovo znanje? A rezultati sami kažu od sebe, ali sve. Ja vjerujem da upravo zato se stalno i govori o reformama, jer ne dobivamo učenike koji ovladavaju gradivom, kurikulima postojećim. Prema tome, činjenica je da po tim rezultatima moramo nešto mijenjati. I ta škola za život bi trebala doprinijeti tome da se nešto kvalitetno promijeni, da ovo što je gospođa Boban rekla, kad dođu na fakultet, da imaju sposobnost nekakvog kognitivnog mišljenja, da mogu vezati pojave, da imaju nekakvo logičko mišljenje, ali očito ta bit obrazovanja je, rekla bih, u nekakvoj stalnoj doradi. I reforma u svakom slučaju da, ali reforma koja proizlazi iz svega onoga što učitelji mogu pružiti i dorađivati te kurikule u skladu s vremenom. Ono što se sad kod nas priča, evo, i o uvođenju tableta, neke škole su već dobile, neke nisu, a čujemo da u inozemstvu već se tableti ukidaju u nastavi. Prema tome, očito je tu da negdje kaskamo i da treba na vrijeme uočavati problem i mijenjati stvari s vremenom. Ne znači nužno kopiranje nekih drugih vanjskih uzora da se može primijeniti i na našem modelu. Mislim da moramo živjeti u skladu s okolnostima, naravno i u skladu s vremenom, ali to ne znači pod svaku cijenu. Meni se čini da do ovih problema dolazi što djeca sve manje čitaju. Ta čitalačka kultura je temelj svega. Ako vi i u nižim razredima osnovne škole niste ovladali tehnikom čitanja, vi ne možete razumjeti matematički zadatak, vi ne možete kvalitetno pripremiti i odgovoriti na zahtjevnu prirodu koju mahom djeca, recimo, ne vole u nižim razredima. I ja mislim da tu trebamo svi zajedno raditi na toj čitalačkoj kulturi, da to bude nekakav standard u školama. Moramo pronalaziti metode kako motivirati djecu. Oni danas imaju gotove informacije. U moje doba mi smo morali pročitati lektiru da bismo znali o čemu se u toj lektiri govori. Danas djeca imaju sadržaje gotove na internetu i naravno oni mogu to reproducirati u nekakvoj mjeri. Ali koliko profesor ima vremena provjeriti svakog učenika, je li on stvarno pročitao, je li on zna likove ili on samo zna nekoliko rečenica koje su zapravo opisuju, ajmo reći, djelo ukratko. Svaki vješt profesor će vrlo brzo otkriti ko nije pročitao djelo. Ali pitanje je ima li on vremena za to. Ima li vremena, ima li volje i tako dalje. Sve se mislim da je čitalačka kultura osnova cjelokupnog obrazovanja. Gospodine Garača, u kom segmentu Hrvatska mora bolje da bi bilo bolje i obrazovanju? Mislim da Hrvatska mora bolje u svim segmentima. Evo, rijetka je prilika da se vrlo slažemo oko ocjena, pogotovo ono što se dešava u osnovnom i srednjem obrazovanju, jer mi u visokom obrazovanju smo na kraju tog lanca i susrećemo se sa velikim problemima, da budem grub, prema onome što nam dolazi kao ulaz ili input u sam proces. Ja sam inače involviran u organiziranje državne mature, pa imam uvida šireg malo u podatke o državnoj maturi, tu su i ti PISA testovi koji ste spomenuli. Primjetan je trend slabljenja kvalitete onoga što izlazi iz srednjih škola. Zašto je tome tako? E, to je sada upravo sam želio reći. Reforma koja se sad poduzima, mislim da neće polučiti prave rezultate, jer ako imate neki sustav obrazovanja i ako on iz godine u godinu daje sve lošije rezultate, realno je zaključivati da zapravo postoje neki drugi čimbenici izvan samog sustava koji negativno djeluju na proces obrazovanja. Mogu malo spekulirati, ali recimo generalno pitanje položaja obrazovanja u društvu mislim da je bitno devastirano, da se na znanje sve manje i manje gleda kao na nekakvu dobrobit i pojedinca i društva, da se traže samo
kratice, stramputice kako se ostvariti nekakav životni cilj, što kod samih učenika koji se racionalno ponašaju, da budemo jasni, oni prepoznaju stanje u društvu i njihova nemotiviranost za učenjem nije njihova krivica. I utoliko se bojim da ukoliko se ne promijeni okruženje u kojem pripremamo djecu za budućnost, da nećemo ni sa ovom reformom postići neke posebne rezultate. Tim prije što ja se malo bunim protiv ove sintagme, moramo ih pripremati za tržište rada. Za koje tržište rada mi pripremamo nekog? Mladi nam odlaze, nedostaje već sada u školama informatičara, matematičara, fizičara. Sve je to u redu, ali mi sad ovdje govorimo o osnovnom i srednjem obrazovanju. Ko od nas je u stanju reći kako će biti tržište rada za 15-20 godina? Po čemu mi to njih pripremamo za neko tržište rada, uvjetno rečeno? Druga stvar, kad već imamo gotove maturante, pa sada treba obaviti neko stručno obrazovanje ili završiti nekakav stručni fakultet, stručni studij, da bi se popunile rupe u tržištu rada. Ja sam opet protivnik te ocjene da je naše visoko obrazovanje loše i da izbacujemo loše kadrove. To je otprilike jedna distribucija koja je uobičajena, ali činjenica da ti kadrovi koje mi obrazujemo nađu posla u razvijenim zemljama. Sad, ne bih rekao da je problem u obrazovanju, nego da je problem upravo u tržištu rada u Hrvatskoj. Znači, tu se mora bitno toga napraviti. Ali, kad sam rekao sve mora bolje, ilustrira koliko se sustavno na tome mora raditi, a ne pojedinačnim mjerama pokušavati nešto ispraviti. Pitanje je, jesmo li prešli onu točku koja se ponekad popularno nazva no return point, možemo li? Ali moramo vjerovati da moramo bolje i pokušati izaći iz ove situacije. Evo, vjerojatno se gospođa Šošić susreće sa poteškoćama kao i brojni drugi ravnatelji sa zapošljavanjem informatičara, malo prije sam kazala i matematičara, fizika i tako dalje. Svi bježe iz škole što zbog niske koeficijenata, što zbog niske plaće. Nije to više tako dobro plaćen i dobar posao kako se nekad činilo. Bojite li se možda da će i ostali krenuti put Irske, Velike Britanije? Pa toga se trebamo bojati mi svi u ovoj zemlji. Ja bi se sa dosta stvari zapravo složila s profesorom, jer također mislim kako zapravo rezultati odgoja i obrazovanja nisu samo stvar škole, nego ima puno drugih čimbenika koji utječu na cijeli taj proces i možete imati izvrsnog, krasnog učitelja koji ne ostvaruje dobre rezultate s učenicima. Ono što mene zabrinjava isto je stalno spominjanje tog tržišta rada, jer ja mislim da je cilj odgoja i obrazovanja skroz nešto drugo, a to je da mlada osoba upozna samu sebe. Nažalost, mi imamo danas kod nas ovdje situaciju da se to najmanje radi, odnosno da postoje učitelji koji pokušavaju doći do toga i to postići sa djecom, ali da je forma jako važna. To je ono što ste malo prije pitali za ocjene, jer su u ovom društvu svi prestrašeni. U društvu prestrašenih, oni koji nemaju posao, koji se boje za budućnost, ne možete očekivati mladoga čovjeka koji će odgovarati na pitanja tako da pokazuje da nešto razumije, jer kad čovjek u ovom društvu pokaže da nešto razumije, onda može samo nadrapati i otići u Irsku. Na samo smo kraju emisije, gospođo Boban, podržavate li štrajk, sutrašnji prosvjed? Potpunosti podržavam svoje kolege. Gospođo Šošić, vaša poruka? A moja poruka bi bila da, evo, približavamo se adventu, jednom najljepšem dobu godine, i vjerujem da će se postići konsenzus, da će vlada i premijer uvažiti zahtjeve sindikata i da će se djeca i učitelji vratiti u razrede s osmijehom na licu. Gospodine Garača, vi ste već rekli novca ima, dakle vi definitivno onda podržavate prosvjetare? Podržavam prosvjetare, apeliram na vladu da ovo riješi po kratkom postupku, jer novca ima i kažem, zbog toga nikome neće biti gore, a imat ćemo i zadovoljne učitelje i zadovoljnu djecu. Ako nećemo ulagati u mlade, u njihovo obrazovanje, u koga ćemo onda ulagati?
Vaša poruka za kraj, sutra je dakle veliki prosvjed na Trgu bana Josipa Jelačića, štrajk se u školama nastavlja. Nastavlja se i dalje i svaka čast svim zaposlenicima, hvala roditeljima i našim učenicima i nastavljamo dalje dok ne dobijemo jedino ono što zapravo i možemo dobiti, odnosno ono što smo zaslužili. S ponudom se ide onda na referendum? Da. Dobro, znači do kraja tjedna ćemo onda valjda znati hoćemo li u klupe ili nećemo. Hvala vam lijepa na gostovanju. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jednog izdanja emisije Poteštat. Budite s nama ponovno za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav i laku noć.